pomognutom čovjeku koji prema onome što znamo za sada odgovara po zapovjednoj odgovornosti. Da, pa rekao sam vam, dakle, cijela služba našeg veleposlanstva i politička razina i konzularna razina u Ankari bila je angažirana itekako svo ovo vrijeme. Ministar Grlić Radman je o tome dao izjavu, bilo je tu razgovora i na političkoj razini, međutim, dakle, to je pravosuđe, nije to politička odluka tijela, ne znam, izvršne vlasti Turske, nego je riječ o odluci suda. Mi teško možemo imati upliva na odluke suda, možemo razgovarati sa odvjetnicima, možemo dati informacije, možemo razgovarati sa gospodinom Bekavcem, s njegovim pravnim zastupnicima, međutim, nije veleposlanstvo to koje ima uvid u cjelinu iskaza informacija svega onoga što je u tom predmetu u ovom trenutku bio temelj za ovakvu odluku. Ono što znamo, znamo da će se odvjetnici gospodina Bekavca žaliti, da će veleposlanstvo i nadalje nastaviti pružati svu moguću diplomatsku i pravnu podršku i nadamo se da će u tom žalbenom postupku odluke sudaca biti drukčije nego što je bila ova.